Poštovani gledatelji, dobar dan. U korona krizi turizam je jedan od najpogođenijih sektora gospodarstva. Možda su prošle godine ostvareni neki dobri turistički rezultati, međutim daleko je to od najbolje 2019. godine koju nazivaju još i rekordnom turističkom godinom. Da je turizam važan dovoljno govore i podaci o njegovom udjelu u bruto domaćem proizvodu od 16 ili čak 18%. No postoji jedan vid turizma koji bi nas mogao približiti tim brojkama iz 2019. godine, a to je zdravstveni turizam. Stoga danas razgovaram sa svojim gostom, a to je gospodin Vladimir Mozetić, predsjednik klastera zdravstvenog turizma Kvarnera. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Croimpuls. Dobar dan, lijepi pozdrav. Evo za početak recite nam nešto o klasteru. Koliko ima članica, čime se sve bavite? Klaster zdravstvenog turizma je udruga koja je rezultat jednog promišljanja na razini naše Primorsko-goranske županije koje je započelo 2012. sa izradom temelja strategije razvoja zdravstvene industrije za razdoblje 2014-2020. u kojoj su bila 4 osnovna cilja i nekoliko akcijskih planova. Jedan od njih je bilo i udruživanje dionika u segmentu zdravstvene industrije prvenstveno, pa onda zdravstvenog turizma kao njenog dijela, gdje je 20-ak što javnih, što privatnih zdravstvenih ustanova izradilo jedan strateški okvir temeljem kojeg je u studenome 2014. godine osnovan klaster zdravstvenog turizma Kvarnera. On danas broji 32 članice sa preko 7.000 zaposlenih. Naša specifičnost je ta da u klasteru objedinjavamo 3 sektora. Jedan je zdravstvo, u kojem je 18 članica iz javnog i iz privatnog sektora, iz medicinskoga, iz dentala, a i zdravstvena industrija. Dakle, evo, od prošle godine je naš član i Jadran Galenski laboratorij, koja je jedna od najjačih farmaceutskih tvrtki u regiji. Drugo područje je područje turizma, u kojem su nam članice turističke zajednice u našoj regiji, hoteljeri, 4 velika hoteljera i 3 turističke agencije. I treći segment tog našeg takozvanog triple helix modela je znanost i edukacija. Nama je sveučilište partner, a Fakultet za turistički menadžment i hoteljerstvo u IKI je naš član. Na taj način želimo objediniti sve segmente ponude u području zdravstvene industrije, odnosno zdravstvenog turizma i biti prepoznatljivi u široj regiji. Evo, 7. godinu djelujemo s postupnim povećanjem broja članova. Moram također reći da imamo i 2 pridružena člana u ovih 32. To su 2 ustanove iz Istre, tako da djelujemo i regionalno. Spomenuli ste strategiju razvitka zdravstvenog turizma. Jeste li zadovoljni njom? Treba li ju možda unaprijediti? Pa, strategija razvoja turizma je, barem što se naše regije tiče, proizašla iz strategije razvoja zdravstvene industrije, a strategije se donose i za određeno vremensko razdoblje i na nacionalnoj razini. Sad smo u idućoj fazi, dakle prva je bila 2014-2020, sada je razvoj do 2030. i tu moramo u obzir uzeti da postoji nacionalna razvojna strategija koja ima 7 segmenata, od kojih je zdravlje i kvaliteta života jedan od njih, a turizam drugi, i oni će se sasvim sigurno uz preostalih 5 segmenata preklapati. Ono što je jako dobro, to je da su svi dionici u tom segmentu uključeni u davanje ideja za razvoj strategije i očekujemo da je to osnova. Moramo biti svjesni toga da je strategija samo temelj iz kojega onda prolaze akcijski planovi na terenu i oni se sukladno tome provode. Naravno, uvijek imam mogućnosti za, neću reći samo poboljšanja, nego eventualne korekcije koje nam trenutna situacija na terenu, pa evo i protekla godina i ova godina u kojoj jesmo donose sa sobom. No, teorija je jedno, praksa je nešto sasvim drugo, papir svašta podnosi. Evo, baš kao što ste i rekli, protekla godina nam je pokazala da sve može krenuti u jednom smjeru kojem ne treba ići. Zanima me baš u ovom doba pandemije koronavirusa. Sve se stavlja, odnosno težište se stavlja na cijepljenje, na koronu kao takvu. Jesu li možda zanemareni ostali oblici zdravstvenog turizma? Možda je preteško reći zanemareni. Oni su u ovom trenutku u drugome planu zato jer je primarno jedan javno-zdravstveni segment zaštite od pandemije, ali sigurno da ono što zovemo preventivom
kroničnim bolestima koje bi trebalo pratiti. Jedan dio rehabilitacije fizikalne i mentalne je sigurno u jednom usporenijem dijelu nego što bi to bilo da pandemije nema. Ona će nas sigurno u tim svojim potrebama doseći u idućem razdoblju. Tome ćemo se morati aktivno posvetiti i baviti, ali sigurno da u ovome trenutku je ključno pandemiju zaustaviti, odnosno imati pod kontrolom kako bi upravo ona svakodnevni segmenti i kako zdravstvene zaštite, tako i pružanje usluga u zdravstvenom turizmu se ponovno mogli u punom zamahu aktivirati. Vi ste i urolog, ujedno ste i ravnatelj Doma zdravlja Primorsko-goranske županije. Vjerujem da vam dolazi dosta pacijenata. Imate li kakve komentare njihove? Možete li nešto izdvojiti? Kako oni reagiraju na cijelu ovu situaciju? Pogotovo na cijepljenje kako reagiraju? Pa, možda da se ipak vratimo onako godinu dana unazad. Sigurno je da je sve nas pandemija obilježila na ovaj ili onaj način i možemo slobodno reći da svako od nas ima jedan od oblika PTSP-a, koliko god to ovako možda grubo zvučalo, ali ostavilo je to dublje ili manje dublje tragove na naše svakodnevno funkcioniranje. Ono što mogu reći iz pozicije ravnatelja Doma zdravlja, odnosno člana i stožera, to je da su zdravstvene institucije, ali i kompletna organizacija kako zdravstvene zaštite, tako onog segmenta koji u pandemiji mora biti organiziran, bile na visokom nivou i još uvijek jesu. Naime, zdravstveni sustav je pokazao svoju brzu adaptabilnost na situaciju jer u ovom trenutku je trebalo zaštititi maksimalno zdravlje i imati koliko god je to moguće situaciju pod kontrolom. Naravno da su građani i na početku, a i sada bili puni pitanja i nepoznanica, ali evo, zdravstveni sustav se stvarno tu trudi odgovoriti i biti blizu i mislim da se svi koji smo i unutra, a i pogledom izvana možemo biti zahvalni svima u zdravstvenom sustavu da se trude da bude maksimalna s jedne strane informiranost, a s druge strane pružanje zdravstvene zaštite u ovim okvirima u kojima pandemija sa sobom nosi. No ipak vas moram pitati, žele li se cijepiti ili još uvijek postoji otpor u njima? Pa, gledajući proteklih 3 mjeseca od kad je cijepljenje aktuelno, od jednog početnog nepovjerenja prema cijepljenju, moram priznati da u komunikaciji sa građanima vidim da je interes za cijepljenje sve veći. Ove dileme koje su ovih dana vezane uz jedno od cjepiva očekujem da će se vrlo brzo razriješiti u jednome ili drugome smjeru, jer najveći problem su dileme, nepoznanice ili nekakve sumnje. Međutim, ono što mogu reći, a obzirom da aktivno sudjelujemo u samom provođenju cijepljenja, da je želja za cijepljenjem, odnosno za zaštitom prvenstveno sebe, a kako štitimo sebe, tako štitimo i druge, zapravo sve više prisutna. Započela je sa cijepljenjem zdravstvenih djelatnika i korisnika i zaposlenika u domovima za starije osobe. Sad smo u drugoj fazi sa cijepljenjem građana starijih od 65 godina i kroničnih bolesnika i tu evo vidimo da broj postupno raste. Ponavljam, evo kad se određene dileme oko nekih cjepiva riješe, očekujem da će broj biti sve veći i naravno da će količina cjepiva biti u onom broju koji je potreban cijelom stanovništvu. Ali ipak, evo, posljednjih dana brojke nam govore suprotno, odnosno Nacionalni stožer kaže da je povećan broj novo zaraženih od koronavirusa baš na području Primorsko-goranske županije. Točno. Tu postoji nekoliko razloga za to. Mi točno znamo koliku količinu Nastavni zavod za javno zdravstvo provodi cijepljenje. Znamo koji je postotak pozitivnih u tom dijelu. Sigurno da je jedno relaksiranje ove situacije, lijepo vrijeme dovelo do toga da, prije sam rekao, ipak je ovih godinu dana ostavilo traga na ljude i potreba za komunikacijom ili druženjem je veća i određene načini preventive koji smo u smislu distanciranja, nošenja maski, dezinficiranja su u jednom dijelu lagano na nižoj razini nego što su bile prije. Sukladno tome je i nešto veća zaraženost. Nemojmo zaboraviti da su se pojavili određeni sojevi koji se brže šire, srećom sa manje zdravstvenih posljedica. Određeni mjesta
zaraze su i škole koje su opet krenule u jednom punom obimu. Sad su one sukladno pojedinim školama se adaptiraju načini provođenja nastave. Sa druge strane i određena druženja koja nisu uobičajena su bila nešto odnosno preporučena u današnje vrijeme su nešto veća od proslava određenih obljetnica. Očekujemo da će ipak svjesnost o situaciji građane dovesti da budu discipliniraniji. No, vratimo se mi na ljepšu temu, na naš zdravstveni turizam. Ova pandemija je bilo ih i prije u povijesti, vjerojatno će i ona proći. Hrvatska ima bogatu tradiciju zdravstvenog turizma, još iz rimskog doba. Naravno, na to ukazuju i naši prirodni čimbenici, ljekovitost, mikroklima. Možete nam ispričati nešto o tome, znači koji su centri baš za zdravstveni turizam na Kvarneru? Pa, evo, vi ste spomenuli još davnu povijest, ali mi volimo reći da što se tiče organiziranog zdravstvenog turizma, na Kvarneru govorimo o jednoj povijesti od 180 godina. I dio naših mjesta u kojima se i danas provodi dijelovi zdravstvenog turizma su zapravo i nastali i razvili se temeljem zdravstvenog turizma. Prvenstveno govorimo o Opatiji, Crikvenici i Lošinju. Dakle, mjestima koja su prepoznata da svojim mikroklimatskim okoljem stvaraju jedan prirodni ljekovito područje, pa i samo ime ovoj regiji u Primorsko-goranskoj županiji Kvarner dolazi od latinske riječi quaternarus, koja opisuje da se na sjeveru nalaze planine, da na zapadu imamo poluotok, na istoku obalu, a na jugu otoke. I taj jedan lokalni mikroklimatski preduvjet je očito stvorio dobre temelje kojih je netko prepoznao, znači govorimo o razdoblju kad je ovdje bila Austro-Ugarska monarhija, koji su prepoznali ovo područje kao vrlo poželjno za boravak, prvenstveno zimi. I Opatija se razvila kao zimsko lječilište, nakon toga Crikvenica, Mali Lošinj kojemu je kvaliteta zraka i aerosola prepoznata u zadnjim desetljećima 19. stoljeća. Na taj način je jednostavno iskorišteno ono što okolje daje. Nakon toga se pojavio otok Rab sa svojim, prepoznat je kao takav, sa svojim mikroklimatskim uvjetima i nemojmo zaboraviti, mi imamo jedno vrlo kvalitetno područje gorskog dijela Primorsko-goranske županije koje opet, a praktički smo na udaljenosti od pola sata vožnje od mora, gdje imamo opet jednu mikroklimu koju možemo kvalitetno iskoristiti. Kada na to dodate i prehranu, znači ono što nam daje mediteranska prehrana koju smo prilagodili uvjetima u našoj mikroregiji, onda možemo stvarno govoriti o jednoj regiji zdravlja u mnogim segmentima. Upravo će se na tim temeljima stvari temeljiti daljnja post-covid turistička sezona, da tako kažemo. Što ste pripremili? Jeste već nešto pripremili za ovu godinu? Da. Dakle, mi smo ko članice imali zajedničke sastanke i dogovorili smo kroz određene upitnike koje smo postali članicama koje dijelove programa želimo ponuditi u nečemu što zovemo post-covid rehabilitacija. Naime, to se ne odnosi na rehabilitaciju isključivo stranih gostiju. Ona će biti potrebna i već se provodi i domicilnom stanovništvu, jer gledajući s medicinske strane posljedica covid infekcija će biti u više segmenata, kako fizičkih, tako i mentalnih, i sukladno tome su i organizirani programi koji su već neki krenuli, prvenstveno sad govorimo o domicilnom stanovništvu, ali oni će se implementirati i već su ponuđeni kao paket usluga za goste koji će odabrati našu destinaciju za zdravstveni boravak. Kažem, oni idu u dva smjera. Jedno je fizičko zdravlje vezano uz prvenstveno dišne, srčani sustav, sustave za kretanje, ali također i programe koji će djelovati i na mentalno zdravlje.
U kojim će se to sve destinacijama odvijati? Ovima koje ste spomenuli ili još nekima? Praktički, ako govorimo o području Primorsko-goranske županije i Kvarnera, sve destinacije u kojima se to može, znači svi naši otoci, priobalje i ustanove koje u tome sudjeluju. Ono što je bitno, a zato vam to sam ispomenuo, da naša udruženost u tome sudjeluje. Dakle, turistički djelatnici nude smještaj i van zdravstveni program, što je jako bitno. Dakle, od naših hotelijera, turističkih zajednica i turističkih agencija, a osmišljavamo i kroz određene projekte i nove programe koje možemo raditi zajedno sa našim sveučilištem i fakultetima, odnosno sa našom farmaceutskom industrijom, gdje dio proizvoda možemo i u tom dijelu ponuditi. Evo vam primjeri koji možda u ovom trenutku zvuče neobično, ali primjenjuju se i drugdje u svijetu. Nema razloga da ne govorimo i o muzici kao terapiji, o kulturi kao terapiji, ne samo o zraku, moru, fizičkoj aktivnosti. Dakle, možemo sve skupa u određene programe i projekte implementirati. Sportski turizam, rekreacija. Sportski turizam, rekreacija. Tu vam mogu unaprijed reći da mi već određeni broj godina na razini županije imamo nekoliko brendova koje u tom dijelu ističemo. Vi ste spomenuli sportski dio, dakle imamo Kvarner Outdoor sa hikingom i bikingom, Kvarner Health and Well-being, ali na to se nadopunjava i Kvarner Gourmet, Kvarner Family, dakle brendovi koji obuhvaćaju nešto što sam prethodno rekao, možemo staviti u pojam regije zdravlja. Vidimo se nakon kraće pauze. Dobrodošli u Crikvenicu. Dobrodošli u oazu zdravlja.
Ovdje dišem punim plućima. Tu su se liječili vrhunski svjetski sportaši. Ovi stručnjaci imaju i moje povjerenje. Ovdje sam otkrio svoju formulu za zdravlje. Rivijera Crikvenica stvorena je za sport i rekreaciju. Mediteranska prehrana temelj je naše kuhinje. Naše wellness i spa usluge razmazit će vaša osjetila. Dođete u Crikvenicu po savršen osmijeh. Vožnja uz more opušta moj duh i tijelo. Ovo je Crikvenica. Ovdje sam otkrio puls života. Gledate emisiju Cro Impuls. Današnja tema je zdravstveni turizam. Gost je gospodin Vladimir Mozetić, predsjednik klastera zdravstvenog turizma Kvarnera. Evo, u posljednje doba stječe se dojam da osim koronavirusa ne postoje više nikakve bolesti. Znači, sve je nestalo, nema više prehlada, nema ničega drugog. Kako to objašnjavate? Pa ja bih zapravo rekao da nije nestalo, nego je ovdje prisutno, ali smo manje tome posvećeni. I činjenica je da nam određeni dio onoga što zovemo kronične bolesti, jedan dio bolesti koje su vezane uz zloćudne bolesti, segment koji je vezan uz preventivu je sukladno aktivnostima koje nam je pandemija donijela stavljene, ne bih rekao u drugi plan, ali se ne provode onim intenzitetom koji je bio uobičajen i evo mi na razini struke intenzivno razgovaramo o tome i već smo počeli primjenjivati to kako da ponovno krenemo kroz sve ove prethodno navedene programe, upravo zato da stanovništvo ne bi u tom dijelu bilo u jednoj fazi bez kontinuiteta kontrole. Sa druge strane, ono što se aktivno provodi je i edukacija stanovništva putem medija kako mogu i samo kontrolu raditi i putem različitih telekomunikacijskih kanala, ukoliko već ne mogu fizički zbog objektivnih razloga doći prvenstveno kod svog obiteljskog liječnika, a onda kod specijalista u sekundarnoj ili tercijarnoj zdravstvenoj zaštiti, kako mogu doći do informacije o svojem znanju, svojem zdravlju, tim prije što, ponavljam, fizički dolasci su ipak još uvijek jednim dijelom ograničeni. Prije pojave COVID-19 u Hrvatskoj je bio razvijen dentalni turizam i sve se više počeo unapređivati. Što se sad dogodilo s njim? Pa, dentalni turizam je sigurno od svih oblika zdravstvenog turizma najviše osjetio
ovu krizu koju je donijela pandemija. Pa navešću vam primjer što se našeg kraja tiče. Iz 2019. godine mi procjenjujemo da nas je 2019. posjetilo preko 80.000 gostiju isključivo zbog zdravstvenih razloga, od kojih je 85% bilo zbog dentalnih usluga. U razgovoru sa kako našim članicama, mi imamo 5 članica od 17 zdravstvenih koje su iz područja dentala. 2019. su obim prometa sveli na negdje 40 do 60% onog prometa iz 2019. godine. I sigurno je da su u ovome dijelu najviše osjetili nedolazak svojih pacijenata, prvenstveno zato jer je većina bila orijentirana na talijansko, jednim dijelom i na slovensko tržište. Sukladno epidemiološkoj situaciji postoje i određene promjene, odnosno veći ili manji broj, ali to je još uvijek daleko od onih brojeva koji su bili u prethodnim godinama. Naravno s namjerom da se to, čim to prilike dozvole, ponovno aktivira. Ono što moramo reći, to je da ne mislim samo na naš kraj, nego općenito u Republici Hrvatskoj, razina dentalne usluge, educiranost osoblja i opremljenost je stvarno na visokoj konkurentnoj razini, prvenstveno kvalitetom, naravno onda i cijenom. Sukladno tome su ih i odabirali iz destinacija koje su nama gravitirale. Još jedan segment koji nije isključivo vezan uz dental, nego općenito uz pružanje zdravstvenih usluga. Mi smo se, kad kažem mi, mislim na Kvarner, orijentirali na 4 područja koja su nam od interesa u pružanju usluga u segmentu zdravstvenog turizma. U jednom dijelu je preventiva, u drugom je rehabilitacija, bilo fizička ili mentalna, pa evo tu se uključuje i ova post-covid u sadašnjim vremenima. Treći dio je takozvani lifestyle. Lifestyle zapravo obuhvaća jedan široki pojam onoga što zovemo soft medicina. Naravno tu ide i dio dentala, ali sve ono što doprinosi kvaliteti života. Tu je i wellness i spa, dio estetskih, kozmetskih, minimalno invazivnih zahvata. I četvrti dio koji je opet vezan i uz lokalnu populaciju su programi aktivnog i zdravog starenja. Tako da u ta 4 segmenta sigurno da možemo naći interes, prvenstveno zato jer postoji visoko educirani kadar, kvalitetno opremljene ustanove i želja da se onda taj dio ponudi. Ako gledamo koje nam je tržište od interesa, pa evo i tu gdje i sada sjedimo, ako napravimo kružnicom jedan krug od 500 km, to vam je primjerice 5 sati vožnja, a mi ćemo ipak još neko vrijeme biti prvenstveno autodestinacija. To vam je 76 milijuna ljudi, od kojih je 14 milijuna stariji od 60 godina. I već tu možemo vidjeti koliko postoji potencijala za ponuditi zajedničke usluge u segmentu zdravstvenog turizma. Dobro, ali kada govorimo o preventivi, recimo konkretno zanima me za ljude srednje dobi, od 50. do 60. godine, to su ljudi znači, koji su još uvijek u snazi, koji mogu dati još najbolje što trebaju na poslu, u svom privatnom poslovnom životu. Imaju li oni dovoljno te preventive? Mislim, jel se na njih dovoljno polaže pažnja? Pa obzirom da sam ja u toj dobi, onda je najbolje da kažem ono što bih ja htio, jel tako? Pa onda tako mi inače i projeciramo naše usluge, jer tu ima određenih razloga za to. Dakle, ako gledamo ono što mi imamo kod nas ovdje, mi preventivnu medicinu imamo kvalitetno osiguranu kroz aktivnosti i edukacije koje kao takve postoje. Ali ono što zapravo mi želimo da se o nama netko direktno brine, ali na taj način da kontinuirano i redovito prati naše zdravstveno stanje. I obično volim reći da mi, evo, spomenuli ste godine između 50. i 60. Ako si uzmemo onaj mjesec u kojem smo rođeni, da je mjesec kad ćemo se pobrinuti o svojem zdravlju, onda puno činimo za sebe i za sebi najbliže. To možemo naravno ponuditi i drugima,
a to znači da od osnovnih pregleda zdravstvenog stanja do određenih fizičkih aktivnosti, reguliranja prehrane i sukladno potrebama onda dodatne obrade pacijenta. To je ono što treba. Sa druge strane, ono što možemo ponuditi u segmentu zdravstvenog turizma, osim ovog medicinskog dijela, i sam boravak u okruženju koje, evo, prije smo govorili o mikroklimatskim uvjetima, sigurno doprinosi kvaliteti zdravlja. Imamo mi jednu rečenicu na Kvarneru koju volimo upotrijebiti, da jedan tjedan boravka na Kvarneru produžuje život godinu dana. Lijepo zvuči, pa evo, možda i to jedna od prilika da se barem koje sekunde toga iskoriste. Time ćemo privući ne samo naše goste, nego možda i strance. Da, kad se točno, to prevede na neke jezike. Pa to zapravo mi i koristimo i to nam je jedan od udarnih rečenica koje znamo iskoristiti. Uvijek evo izazove osmijeh, ali zapravo o tome se onda počne i razmišljati zašto je to tako i govorimo o jednom pojmu koji se zove Kvarner efekt, a to je upravo ovo što sam malo prije rekao. Evo, kad tu uključimo, kažem, i priobalje i otoke, ali i naš Gorski kotar, to stvarno možemo na taj način pružiti. Međutim, da ne govorim samo o našem kraju, nama je cijela država, cijela Hrvatska je raznolika sa svojim i prirodnim ljepotama i prirodnim resursima i sigurno da možemo komplementarno zajednički funkcionirati i ponuditi i Hrvatsku kao jednu interesantnu regiju u kojoj svaka regija nudi, svaka dio Republike Hrvatske nudi svoje prednosti gdje se može u zdravstvenom turizmu jako puno toga pružiti. I volim reći da nam je zapravo dosta o tome da govorimo o potencijalu, sad bi trebali govoriti o realizaciji. Možda bi trebali napraviti neku suradnju sa kontinentom, jer zna se da je 90% Hrvatske kontinentalni dio i evo na kontinentu postoje jako dobre mogućnosti razvitka isto i zdravstvenog turizma. Pa mi tu suradnju zapravo imamo jer mi smo jedan od klastera u Republici Hrvatskoj, ja moram priznati smo najveći i najaktivniji, ali svaka regija ima svoje mini klastere, veće ili manje, koji su na ovaj ili onaj način aktivni, ali svi od njih su bili u kontaktu s nama i jesu i dalje, tako da suradnja postoji i upravo je naša velika prednost da samim tim što smo različiti možemo ponuditi veću uslugu većem tržištu i biti onda interesantniji. Prije sam spomenuo da smo autodestinacija, s druge strane mi smo i međusobno jako dobro povezani s cestama i s jednog na drugi kraj Hrvatske treba par sati, što u ovom trenutku nije nikakav problem, vrlo ugodne vožnje. Možete mijenjati destinacije, mijenjati programe i zdravstvene i nutritivne i na taj način zapravo doprinijeti ukupnosti usluga. Rekli ste mi da ste u tijeku izrade certifikata destinacije zdravlja i života. Kvalitete života, Kvalitete života. Da, mi smo sa jednom idejom o tome da bi trebalo donijeti vrlo jasne kriterije temeljem kojih određena destinacija ili cijela država mogu biti proglašene destinacijom zdravlja i kvalitete života, treba donijeti sa vrlo jasnim parametrima. Sukladno tome smo kao klaster vodili jedan EU projekt koji je nakon 2,5, gotovo 3 godine zaključen i iz tog projekta kao follow-up ide izrada jasnih kriterija. Destinacija zdravlja i kvalitete života ne znači isključivo segment zdravlja, znači kvalitetu života u smislu kvalitete stanovanja, infrastrukture, edukacije, dostupnosti. Znači, puno segmenata treba međusobno povezati. Ideja nam je da kroz male certifikate svih ovih dijelova koje sam vam prethodno spomenuo izradimo jedan certifikat koji bi bio pokazatelj kako nama koji živimo u tom kraju, ali tako i drugima, da zadovoljavamo mnoge kriterije koji nam onda mogu s pravom govoriti o destinaciji zdravlja i kvalitete života. O tome razgovaramo i sa našim ministarstvima, jer naravno tu je potrebna je pomoć države. Mislim da je to i od nacionalnog interesa jer možemo na taj način i cijelu državu na kvalitetniji način prezentirati i u području kvalitete života, a i onoga što je nama interesantno ako su nam zdravstvena industrija i zdravstveni turizam važna gospodarska grana, da u nju dodatno uložimo. Pa baš zbog toga, je li država dovoljno odriješila kesu?
za turizam? To ste ovako vrlo spontano pitali, pa ja ću vam reći kao uvijek koji oni drugi, nikad dovoljno. Evo da. Međutim, činjenica je da je proteklih par godina područje zdravstvenog turizma od posebnog interesa, neovisno o tome tko je na vlasti, od interesa i Ministarstvu zdravstva i Ministarstvu turizma, a kroz projekte i Ministarstvu regionalnog razvoja EU fondova, a trebalo bi u jednom dijelu biti i Ministarstvu gospodarstva. Naime, kroz zajedničke aktivnosti i kroz ulaganje, jer ovdje moramo govoriti o ulaganju investicija, ne o trošku, možemo sigurno proizvesti kvalitetnije proizvode i biti vidljiviji. Imamo primjere, neću reći naših konkurentnih država, ali u nekoliko možemo tako i spomenuti. Govorimo primjer Turskoj, Maleziji, Južnoj Koreji, ali i nekim drugim europskim državama gdje je upravo ulog države u cijelom procesu u postotku dosta visok, ali moram to slobodno reći jer sam vrlo aktivan u tome. Zadnjih par godina se to prepoznaje i kod nas. Naravno, uvijek ćemo reći još. Međutim, ono što je jako bitno to je da investicije moraju biti u konkretne programe i projekte. I na tome, evo, mislim da svi zajedno inzistiramo i onda, što je jako bitno, nakon toga imati mjerljive rezultate investicija i onda možemo ići korak naprijed. Pa evo, jedna od inicijativa je ono što je već, ako se ne varam, već 5. odnosno 6. godinu pri Ministarstvu zdravstva postoji jedan odjel vezano uz zdravstveni turizam, jednako tako i pri Ministarstvu turizma, tako da onda kroz radne skupine možemo donositi određene i zakonske okvire, nakon toga i financijski okvir. Dobro, za investicije, odnosno zastoj investicija ne možemo kriviti samo koronu, zato što investicije su prestale i prije korone. Vjerujem da vi surađujete i sa svojim kolegama iz inozemstva jer organizirate i međunarodne konferencije i sudjelujete na njima, pa možete nešto ispričati o tome. Evo pa prilika je da kažem da ćemo ove godine, mi bi voljeli da bude uživo, ako ne bit će po drugi put virtualno, organizirati našu CIHT konferenciju. CIHT je Crikvenica International Health Tourism Conference, koja je evo došla do razine da smo prošle godine u 11. mjesecu u virtualnom obliku u jednom trenutku imali preko 2000 uključenih slušača na različitim od društvenih mreža a sa druge strane imali smo predavače iz 20-ak zemalja svijeta i sa 5 kontinenata koji su stvarno vrhunski eksperti, uključujući i naše domaće, gdje uz razmjenu iskustava se dogovaraju i konkretni poslovi. Dakle, mi imamo jednu veliku mrežu kontakata koje evo i u fazi pandemije koristimo, pa tu ne bih samo nas, nego i nacionalnu razinu istaknuo. Evo, pred neki dan smo dobili lijepu informaciju da na ITB-u, na kojem evo mi kao klaster smo 3 godine za redom aktivno bili prisutni, da je Hrvatska dobila nagradu za medicinsku destinaciju godine. Samim tim smo onda svi prepoznatljivi i to treba iskoristiti. Evo, upravo je danas došla informacija da je Mali Lošinj prepoznat kao ne samo zdravstvena, nego jedna destinacija u turizmu. Znači, što nam pokazuje da je smjer dobar. Sigurno da kontakti sa međunarodnim partnerima su nam od velikog značaja upravo kroz komunikaciju sa kako osiguravajućim kućama, tako facilitatorima, a i institucijama koje nas mogu reklamirati, pa i nacionalnim institucijama, možemo povećati obim dolazaka. Jedan od primjera aktivnosti vam je i kontakt u Skandinaviji. Dakle, mi smo ostvarili kontakte i u Švedskoj i u Norveškoj. Temeljem kontakata s Norveškom, njihova univerzitetska bolnica u Oslu je gotovo 300 pacijenata godišnje slalo u talasoterapiju opatija na određene programe rehabilitacije. Sad je trenutno u pandemiji prekid, međutim nije prekid ugovora. Ugovor će imati svoj kontinuitet, kao što je i sa određenim austrijskim partnerima postoji kontinuitet u ugovorima. Smjer je dobar, ali ipak nešto trebamo mijenjati. Moramo se prilagoditi novom, normalnom i u zdravstvenom turizmu.
Da, naravno, zapravo tu moramo dobro osluhivati potrebe korisnika, a korisnici će zapravo tražiti one usluge u kojima mogu prevladati one poteškoće koje im je COVID donio. Upravo zato su i napravljeni programi zdravstvenog turizma koji su u prvom redu orijentirani prema post-COVID tretmanima i još jednom je segmentu kojeg ne želimo zanemariti, a to je preventiva. Govorimo i u medicinskom i u dentalnom dijelu kako bi onda tu dobili onu kvalitetnu uslugu koja može biti prepoznata na međunarodnom tržištu. Naravno, upravo zato nam je jako bitna i naša suradnja sa turističkim institucijama, ali i sa edukacijsko-znanstvenim segmentom, jer onda dobivamo jedan paket usluga koji nam je vrlo kvalitetan. I na kraju htjela bih završiti s jednom vašom rečenicom, a to je ako želimo zadržati mentalnu higijenu, tada moramo znati što bismo htjeli. Pa da ju ja ne objašnjavam, ipak ju vi objasnite. Pa uvijek je bitno krenuti se najprije samom sebi i vidjeti zapravo što mi unutra hoćemo. Potruditi se ne biti opterećeni onim stvarima koje nas zapravo ne čine sretnim i zadovoljnim i okružiti se, rekao bi Massimo, malim krugom velikih ljudi. Taj krug ne mora biti mali, ali bitno je da su oko nas ljudi koji nam pričinjavaju zadovoljstvo, jer onda ćemo se, ako se mentalno dobro osjećamo, potruditi se da i fizički uživamo u životu. Koji su vedri i optimistični, jer samo s optimizmom možemo ići naprijed. Naravno, i to nam je zapravo i namjera i trebamo na taj način gledati, jer prevladat ćemo sve ove situacije kao što smo prevladali i one koje su nam bile u prošlosti. Trebamo gledati pozitivno i sa onoga što sam prije rekao, sa potencijala krenuti u realizaciju. I s tim optimizmom krenemo mi dalje. Ja vam želim sve najbolje i vama i zdravstvenom turizmu. Hvala lijepa na ovome razgovoru. Drago mi je da smo podijelili određena razmišljanja i želim zapravo svima nama da prevladamo ovu situaciju u kojoj smo trenutno i da s jednim osmijehom i pozitivom krenemo dalje. A takav je i turizam? Takav je i turizam, jer znate, turizam mora nuditi osmijeh i veselje, jer ljudi se žele opustiti u onom jednom segmentu gdje su izvan svakodnevice. Hvala na razgovoru. Hvala vama. Gledali ste emisiju Croimpuls. Tema je bila zdravstveni turizam. Moj današnji gost bio je gospodin Vladimir Mozetić, predsjednik klastera zdravstvenog turizma Kvarnera.